U samostanu Svetog Franje Ksaverskog u Zagrebu obilježen je Dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva. U sklopu proslave jubileja 100 godina Franjevaca trećoredaca glagoljaša na Svetom Ksaveru u Zagrebu. Obilježavanje je započelo svečanim euharistijskim slavljem na novohrvatsko-crkveno-slavenskom jeziku, koje je predslavio ksaverski gvardijan i provincijski tajnik fra Zvonimir Brusač. Suslavili su fra Petar Grubišić i fra Mirko Mišković, a pjevanje je predvodio zbor Baščina Društva prijatelja glagoljice. Samostan Svetog Franje Ksaverskog u Zagrebu, samostan Franjevaca trećoredaca, ove godine obilježava 100 godina kako su fratri došli ovdje u ovu crkvu i ovaj samostan. Oni su došli, prvi fratri su došli u kolovozu 1923. godine, a u studenom na temelju darovnice župe Svetoga Marka, koje je onda odobrila nadbiskupija, oni su upravo 3. prosinca na svetkovinu Svetog Franje Ksaverskog ušli u posjed ove crkve i zemljišta na kojem se crkva nalazi. 1923. su dakle došli i sljedećih godina su već počeli graditi prvi dio samostana, istočni dio samostana. Već je 1925. godine dovršen taj istočni dio samostana, dok su prvih godina stanovali u sakristiji, koji je bila jedini prostor tada u crkvu. U sklopu jubileja 100 godina Franjevaca trećoredaca glagoljaša na Ksaveru, ove godine smo odlučili posebno svečano obilježiti Dan hrvatske glagoljice i glagoljaštva. Inače se dotični dan obilježava 22. veljače u spomen na datum koji se nalazi zapisan u hrvatskome prvotisku misalu, misalu po zakonu Rimskoga dvora, međutim mi smo iz praktičnih razloga to obilježavanje ove godine prebacili upravo na prvu korizmenu nedjelju ovim programom koji je održan ovdje u samostanu na Ksaveru, najprije slavljanjem euharistije na hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku, a potom premijerom dokumentarnog filma o Ksaveru kao čuvaru i kao čuvaru glagoljske baštine ovdje u Zagrebu, te prigodnim predavanjem doktorice Tanje Kuštović o hrvatsko-glagoljskom tekstu pravila Nikole IV. U programu održanom u ispunjenoj samostanskoj dvorani biskupa Srećka sudjelovali su stručnjaci za hrvatsko glagoljaštvo. Glagoljica i staroslavenski jezik su naime baština provincije Franjevaca trećoredaca glagoljaša kroz stoljeća. Ovo današnje predavanje posvećeno je pravilu pape Nikole IV. Tim se pravilom uređuju neki od odnosa unutar Franjevačkog trećeg reda. Pravilo je izvorno napisano latinskim jezikom i latinicom, datirano je na datum 18. kolovoza 1289. godine, dakle riječ je o 13. stoljeću. U našem zapisu ono je dakle zapisano hrvatsko-staroslavenskim jezikom, glagoljskim pismom, nosi naziv Regula pokornih trećega reda i tu regulu pokornih trećega reda nalazimo zapisanu u prvom Klimantovićevom zborniku koji nastaje u razdoblju od 1501. godine do 1512. godine. Od doseljavanja na ove prostore pa sve do kraja 15. stoljeća Hrvati su najčešće svoj jezik bilježili glagoljicom, pa je sve ono što se pojavilo kasnije, manjim dijelom ćirilično pismo, a pretežito latinica, često izvedeno iz glagoličnih tekstova. Mnogi pojedinci i skupine brinuli su o toj glagoličnoj tradiciji Hrvata, a među njima su upravo Franjevci trećoreci glagoljaši. Ovdje na Ksaveru se čuvaju neke važne glagoljične knjige, takozvane inkunabule, dakle one knjige koje su tiskane prije 1500. Na primjer spovid općena, pa prvotisak našega misala i mnogi, mnogi drugi tekstovi. Dakle, kao što je često to bivalo, crkva je obavljajući svoju glavnu zadaću u spašavanju duše, osobito pomagala u razvoju kulture i mjesto na kojem se nalazimo to svjedoči. 100 godina Franjevaca trećoredaca glagoljaša na Svetom Ksaveru u Zagrebu obilježit će se nizom događanja. Osim obilježavanja Dana hrvatske glagoljice, otvorena je i izložba slika iz samostanske zbirke. Obilježen je i dan posvećenog života, dok će na svetkovinu posvete crkve 14. svibnja svečano misno slavlje predstaviti apostolski nunci u Republici Hrvatskoj nadbiskup Giorgio Lingua. U planu su i znanstveni skup, koncerti i izložbe, dok će slavlje biti zaključeno na samu 100. obljetnicu dolaska fratara 3. prosinca.